nisi kriv, alo. Iz kojeg si ti ono mjesta, Isuse? Što je to zapravo što tebe pokreće? I što ti u stvari hoćeš? Dobro, kako možeš biti tako hladan kad znaš da te mogu razapeti ili pustiti na slobodu? Znaš da ti je život u mojim rukama. Ne držiš ti ništa u rukama. Sve je već određeno. Istina. Gospodo, kod vas je običaj da o blagdanu Paske pomilujete kojega od zatvorenika. Ja predlažem pomilovanje za Isusa iz Nazareta. Pomiluj Barabu. Ali daje vam na znanje da je Baraba osuđen zbog nekoliko nasilnih pljački i više ubojstava. Hoćemo Barabu. Ali Isus je najvjerovatnije nevin. Rasni ga. Pa on ništa nije učinio što bi mu se moglo navesti za prekršaj. A on sebe izjednačuje sa samim Bogom. Tvrdi da je obećani Mesija, te stalno propovijeda o propasti ovog i dolasku novog poretka. A mi imamo zakon. I po zakonu on je zaslužio smrt. Ako ovoga oslobodiš, nisi prijatelj caru prokuratore Poncije, jer svatko tko želi neki drugi poredak protiv cara je. Ja još jednom izjavljujem. Na njemu ne nalazim nikakvu krivnju. Ja perem ruke od ovoga pravednika. Ma vodite ga i razapnite kako vam je volja. Zahvaljujem, gospodine prokuratore, u ime Vrhovnog vijeća i u ime cijelog naroda. I izbrišite te misli o pravedniku. Krv njegova na nas i na našu djecu. Idemo! Doviđenja, gospodine. Doviđenja. Ne! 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 Pustite ga! Pustite ga kad ja kažem! Vratite ga! Stvarno će ga razapeti. Pravi čavlji. Pravi Čekić. U vojničkoj šaci. Kroz živo ljudsko meso i kosti. Gotovo je. A on je mogao spasiti sam sebe. A nije htio. I neće. Zašto neće? Pitam zašto neće. I nitko ga drugi neće spasiti. Čak i svi njegovi dugogodišnji prijatelji razbježali su se kao jato poplašenih jarbica. Brrr. I nikog nema da bar jednu riječ za njega rekne. Za njega koji je za sve bio tu. A on sad sam samca. Samlji od samice. A taj što ga izdao najgorije. Ispričavam se. Ja sam ga izdao. Istina, istina, makar i razbojnik iz usti. Ne, ne predstavljam se kao razbojnik. Ja sam u sve ove godine stvarno bio prijatelj. Hoću reći, ja sam mu i sad prijatelj. Dijelio sam s njime ove zadnje godine iz dana u dan. Prodao sam ga za 30 srebrnika. Nemoguće! Nemoguće! Pa zašto sam baš ja to morao učiniti? Zašto? Bože, ja sam krvav. Poprskan krvlju nevinom. To je njegova krv. Krv moga prijatelja. Moje ruke su krvave. Ne, ja ga nisam ubio.
Nisam Bože, ne! Ne, nisam, nisam! Majko moja, kamen mjesto mene, što barjak se vijori iznad crnog reba. Prijatelj znanac od njega se krsti i mali života prije sestre smrti. Mog ognjišta više nigdje nema, tu mi se ne stoji ani na put sprema. Zlosludnice ptice nadjeću i prijete, smrtno tu ćeš pasti, tko zna čije dijete. Se u